Alfred de Misse je u toj, uh, u, u tom ubistvu vojvode Aleksandra Di Medicija, prepoznao zapravo svoje vrijeme, a evo desilo se i da smo mi, uh, da smo mi prepoznali, prepoznali naše vrijeme. Uh, i ja kad sam čitao komad, uh, prvo prije jedno 15 pet, godina, uh, sjećam se da me, da me je odmah uzeo odmah tjim, tom prvom scenom u kojoj e, nema, nema nikakve nevinosti, nema nikakve, e, nikakvog ničega nema. Sve e, vidimo Vojvodu i e, Lorenca di Medičija koji su kupili neku djevojku od 15 godina i vode je sad da je pretvore u prostitutku. E, I kad je to bila prva, prva scena, nekako uplašio sam se u što će tek biti e, do kraja. Međutim, kada sam pročito komad e, 12-13 godina kasnije, E, zaista nekako nisam mogao, da, nisam mogao da, da, da udahnem vazduh koliko su mi odzvanjale te, te, te rečenice i koliko sam, koliko sam u iskustvu Alfreda demisea prepoznavao, pre, prepoznavao naše iskustvo da, u komadu napisanom toliko godina prije, mislim, svako me pita jeste li vi ovo adaptirali, često čujem to pitanje, da li ste adaptirali? Ne, nismo adaptirali uopšte.